Evo sa Filipom Stupom, načelnik općine Muć. Dakle, ako nam možete malo reći o natpisu, odnosno ploči koja je postavljena, čujemo ima već 3 godine, dobro, jel? Nema, po nekim mojim informacijama, ona je postavljena prije nekih 6-7 mjeseci, uglavnom bila je tu, bila je plaka sa 4. brigadom. To je s jedne strane. Da, da, a onda je prije 6-7 mjeseci, navodno, grupa građana je postavila taj plakat u nekakvu, ajmo reći, poziciju općine, ako bi se općina morala braniti, da pače općine se ne branimo. Ne nalazi se taj plakat na području općine Muć, nego to je kao općine Ružić i plus toga na privatnom je parcel. Malo nelogična situacija, dakle, Crivac je općina Muć, ali je katastarski to općina Ružić. Dobro. Jeste vi, dakle, općinska tijela su uopće raspravljali ili im došao neki zahtjev ili nešto slično povodom tog postavljanja? Ne, plus ništa, toga nama su bili izbori i nismo se uopće aktivirali po tome dijelu, nismo to davali neko značenje, a uglavnom i ja osobno i ljudi oko mene. Mi smo inače protivnici svih ideoloških plakata, ali smo itekako pobornici plakata ili onih spomena na naše pale branitelje, pa bez obzira pod kojom zastavom ili pod kojom se bojom borile. Ipak morate znati da je općina Muć rekorder po broju žrtava branitelja, naime 31 je pali branitelj što iz Muća, što sa Muća, a da znate da niti jedan dan ta općina nije bila, ajmo reći, okupirana. To, ja mislim da tako primjera u Hrvatskoj nema, da je 1% stanovnika izginulo općine, a da općina nije bila uopće, ajmo reći... Dobro, ali crta bojišnice vam je bila blizu. Tako je, mi smo bili prva crta bojišnice, znači ti jedan da općina nije bila okupirana, dali smo 31 žrtvu, što je, ja mislim, niste primjer ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom svijetu. Kažem vam, meni je to teško iz moje pozicije, naime od 4 godine mog sudjelovanja u Domovinskom ratu, ja sam bio pripadnik 114. bojne brigade, gdje je i sama 9. bojna HOS-a bila, ajmo reći, u dijelu priključena toj brigadi, tako da sam ja u biti 9. bojna HOS-a je bila moje ratne kolege, tako da je pitanje je li ovo subjektivno što ja govorim, ipak su to moji prijatelji, ipak su to moje kolege, tako da u tome dijelu, ali opet vam ponavljam, vi morate svi znati da mi ne vežemo te plakate ni za 14. ni za 41. Nego isključivo za 91. kad su ti momci, šta su oni znali, ko je Rafael Boban, ko je Olo, većinom je, ako znate, HOS nastao od ljudi koji nisu imali vojnu naobrazbu, to jest oni koji nisu mogli dobiti vojne iskaznice i koji su se aktivirali kao takovi. Dakle, s ideologijom zaista nemamo ništa, ali dužno poštovanje svim momcima koji su poginuli po tim obilježjem i bilo kojim obilježjem za Republiku Hrvatsku. Dobro, inače, ovaj plakat se nalazi postavljen uz ovu cestu koja vodi od Klisa prema Drnišu. To je jedan od glavnih alternativnih pravaca za sve one koji ne žele koristiti autocestu, koja je i poskupila u posljednje vrijeme. Pa smo eto i mi s Indeksa također preporučili da se koriste alternativni prometni pravci. Jedan od tih je upravo i ova cesta na kojoj se nalazi taj plakat. Evo, ja sam sad slučajno prošao, bio je neki kamion iz Srbije. Ne znam hoće li oni moći napraviti nekakvu distinkciju, razliku. Oni će vidjeti da piše za dom spremni, vidjet će i neki turisti, dosta je tu ljudi iz Bosne također prolaze. Pretpostavljate li vi da bi možda mogao neko to ipak povezati, dakle, sa zbivanjima iz dakle, Drugog svjetskog rata od prije 70 godina? Ma dobro, pazite, ovo je jedna od najeksploatiranijih cesta u Hrvatskoj. Morate znati da je tu frekvencija i gustoća prometa, tako reći, možda veća nego u jednoj prometnici u Hrvatskoj. Ali opet, mislim, uvijek vraćanje tih ideologija u svrhu politike i sitnih političkih interesa zaista postaje galjivo vrijeme kad nam mladost svaki dan puni avione, autobuse odlazeći iz Hrvatske, mi se vraćamo u prošlost prije 70 godina. Ali opet boli me ta činjenica što se sve stavlja u kontekst politike. Evo, ja ću reći za vas jedan primjer za vas, sve novinare, za sve ljude ove države. Mi ćemo ulicu ili trg maršala Tita u
u Zagrebu. Šta kogo misli o njemu, mi ćemo ga. Eto, ja vam dajem jedan prijedlog da neko od vas pokrene inicijativu, ako ima hrabrost ili nešto, da maknemo Trg Roosevelta. Pa taj je čovjek odobrio bacanje nuklearne bombe i pobio 150.000 ljudi i niko se ne usvoji. Dakle, vidite kad politika miješa svoje prste, ja ne znam šta će misliti, je li to lijepo stanovnici Bosne i Hercegovine ili Srbije ili ovo ono, ali opet ja ponavljam, ja zaista nemam tu neku ideološku da ja imam sada u sebi neki kompleks, da mene to smeta ili da moram nešto ekstra reagirati. Ja opet ponavljam, protiv svih ideoloških simbola, bilo da su bilo da je crvena zvijezda, ali ja sam zaista zato da se oda pijetitet svim palim braniteljima. Pa evo i vidite sada Ministarstvo branitelja uvodi termin da će sve grobnice gdje je pokopan ili umrla hrvatski branitelj proglasiti mjesto pijeteta. Tako da onda ispada da će svih tih ljudi sa strane i kad dođu na naša groblja smetati i vidu da su ljudi poginuli danas pod Hrvatskom oznakom, pod šahovnicom, danas pod dom spremni, ali boli me jedna druga činjenica. Naime, svi ti ljudi, neću ja reći, novinari rade svoj posao, izuzetno ih poštujem i cijenim, ali većina od tih ljudi, ako se sjećate, bila je prije 6 godina, 7, protiv plakata Ante Gotovine i tražili su da se tada i njegovi plakati micu, da bi se ti isti ljudi danas slikavali i kočeperili sa našim generalom. Dakle, to je tako i pitanje je što mi tu kao lokalna jedinica i možemo učiniti, koje su naše ingerencije. Eto, ja smatram da u životu postoji puno, puno veći broj problema gdje bi svi skupa morali reagirati. Ali nego što je ovaj, ali opet vam ponavljam, ako postoje zakonske regulative, treba ih poštovati i ako sukladno zakonu plakat bude morao se maknuti, institucija će ga maknuti, bez obzira šta ko uopće ni mislio na to. Kažem vam, mi smo razumani. Dobro, kad bi vama stiga nalog da se to makne, ne znam od koga ili nekog, vi ga sami nećete miciti. Pa ne može ga općina maknuti iz razloga što nije naš teritorij, jer to je ipak kao Oružić. Dakle, jednostavno, ja sam rekao i za novine, jučer niti smo sudjelovali u ikakvom postavljanju, niti vidim razloga da sudjelujemo i u tom skidanju. Opet vam kaže, isključivo moj stav je moj stav, što ja o tom plakatu mislim, neka ostane za mene osobno, ali kažem vam, to su ipak moje kolege s kojima sam proveo 2 godine, ali to ne znači da sam ja sad dao blagoslov da se on stavi, kao što ne dajem blagoslov da se on skine. Ok, hvala vam. Hvala vam.